Nisam nikada vidjela tako divna stvorenja. Leptiri ne lete tako visoko do mojih oblaka i nisam nikada prije bila na zemlji. Kako je to mjesto puno ljepote i čarobno puno svake divote. Vjeverice, sreti zečići jure i ptičice, pčele koštici žure, žure. O, kako čarobno je, ne bi znala bez trke od malo prije. Sad kad vidim kako čarobno je, ovdje baš bi rado